Ja volio da svako ovo doživi, ja sam najsretniji otac na ovome svijetu. I čestitam svima koji su došli ovdje da pozdravi iz čitav Europu, svijet, kogod je na Riju. Svaka im čast, svaka čast našim momcima. Nemam riječ, ovo je, nema dalje, ovo je najsretniji moj dan u mom životu. Ja sam najponosnija majka na cijelom svijetu. Ne znam što više da kažem, sine, volim te najviše na cijelom svijetu, ljubite tvoja majka i sve vas. Šta reći, najbolji smo na svijetu. Nadao sam se od kad sam rođen, uvijek sam nadao se da ćemo biti prvaci. I dočekao sam u svojoj 77. godini. Da bude sretno svima Srbima u svijetu. Jedan fudbaler je iz Banja Luke, Babić, kako se činila njegova igra na današnjoj utakmici? Momak je neprevaziđen. Nijedna lopta ni preko njega, ni ispod njega. Šta reći, Banja Lučan i srcem i dušom, jedino to. Svaka čast, svaka čast. Jedva, ali Srbija je bila uz njih i oni su najjači na svetu i pobedili su Brazil, oni su najjači na svetu. Totalno ludilo, znači, ovo Srbija do sad nikad nije doživjela u fudbalu. Hvala ovo mladi momci što su ovo radili za nas. Veliki pozdrav za sve njih, pozdrav za moje Trebince. Fenomenalno! Pre dobro! Fenomenalno! Fenomenalno! Srbija! Baška sila na svijetu! Kada sam se rodio ponovo. Srbija! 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 Predivan osjećaj, pratimo od jutra ovdje. Navijamo za tu Srbiju. Ne znam što vam kažem, najljepše nešto na svijetu. Super, nemam riječi. Prvac svijeta u fudbalu. Stvarno. Neka, evo, nek vidi cijeli svijet da smo najbolji. Jel tako, jel najbolja? Kako da ne, mi smo to, glavno da smo pobjedili i da su solidarni, da su ko jedna duša, jedna braća.